Poštovani gledatelji, lijepan pozdrav u još jednoj epizodi Dobro je znati. Kontinuirano od 1995. provodi se akcija Poštujemo naše znakove. Srećom pokazala se uspješnom i broj stradale djece u prometu smanjio se, no i dalje je svaki dječji izgubljeni život jedan izgubljeni život previše. Kako sačuvati našu djecu i sigurno se ponašati u prometu, razgovaram s mojim današnjim gostom. U studiju pozdravljam gospodina Krešimira Mišića, voditelja službe prometne policije Policijske uprave Zagrebačke. Dobro nam došli. Dobar dan, evo i vašim gledateljima lijepi pozdrav. Evo, prije nekoliko dana proslavili ste i blagdan svog zaštitnika, pa vam ovim putem za početak čestitam. Evo, zahvaljujem u ime cijele Policijske uprave Zagrebačke. Evo, nekako bih htjela započeti ovu temu statistikom. Kako izgleda broj stradale djece na vašem području danas, kako izgledao prije nekoliko godina? Pa evo, ja moram reći u početku, dakle, stanje u sigurnosti cestovnog prometa je doista povoljno ove godine. U ovih prvih 8 mjeseci imamo 11 osoba manje poginulo nego prošle godine u istom vremenskom razdoblju, što je respektabilan rezultat. Međutim, sve dok nam i jedna osoba gine u cestovnom prometu, mi ne možemo biti zadovoljni. Što se tiče djece koja su smrtno stradala u prometnim nesrećama, ove godine je jedno dijete stradalo na području Policijske uprave Zagrebačke kao putnik, a prošle godine u istom vremenskom razdoblju 3 djeteta. Dakle, i tu je ostvaren jedan pozitivan iskorak, međutim, kao što sam rekao, svaki ljudski život, svaki dječji život je prevrijedan da bi se kockali s tim na cesti. Stoga evo i koristim ovu priliku da još jedanput apeliram na roditelje, prvenstveno na roditelje, a potom i na bake, djedove, ujake i tako dalje, da koriste dječju sjedalicu na ispravan, propisan način, da djecu vezuju na ispravan način u toj dječjoj sjedalici, ili ukoliko se ne koristi dječja sjedalica, onda da se dijete veže sigurnosnim pojasom na propisan način. Dakle, zapravo auto sjedalicama sam htjela nešto kasnije, ali kad ste već otvorili temu, odmah ću pitati. Postoje sjedalice različitih oblika za različite dobi djeteta. Kontrolirate li vi kao policija i možete li uopće kontrolirati to? Apsolutno. Dakle, takve stvari se kontroliraju prilikom redovne službe policijskih službenika, poglavito postaja prometne policije, ali i tijekom ciljanih akcija koje nerijetko provodimo na cestama Policijske uprave Zagrebačke. Tom prilikom imamo i preventivni, a i represivni aspekt postupanja. Već godinama traje jedna iznimno dobra suradnja sa udrugom Roda, gdje policijski službenici Policijske uprave Zagrebačke u suradnji sa članovima udruge Roda zapravo rade na edukaciji, preventivno-edukacijskom pristupu tom problemu, i jedan veliki broj građana je educiran što to znači ispravno smjestiti dijete u dječju sjedalicu, što to znači ispravno smjestiti dječju sjedalicu u vozilo, fiksirati ju na ispravan način i u konačnici kako ispravno položiti dijete u sjedalicu i vezati sigurnosne pojaseve koji su na sjedalici ugrađeni. S druge strane imamo i naravno onaj represivni aspekt postupanja prometne policije koji se svodi na onu manjinu, ja bih rekao na manjinu, koja unatoč svemu ovome što sam unapred naveo, ne želi postupati po zakonskim propisima i ne stavljaju dijete u dječju sjedalicu, voze ga nerijetko čak i na vozačevom sjedalu u krilu vozača ili na prednjem sjedištu kao putnika, što nije dopustivo, dakle, što nije sukladno zakonskim propisima, i policijski službenik svaki puta kad to uoči će najoštrije reagirati, sankcionirati takvog vozača i inzistirati, dakle, da takvih slučajeva ne bude više. Dakle, osim što je to zakonski zabranjeno, vrlo je važno napomenuti, svaki roditelj, odnosno prijevoznik djeteta u tom slučaju izravno ugrožava djetetov život, što naravno nikome nije u cilju, no moramo to imati na umu i pravilno vezati svoju djecu. Da, nažalost, u ovakvim situacijama kod neispravne uporabe dječje sjedalice ili nevezivanja sigurnosnog pojasa, najčešće su sami roditelji doveli do toga da dijete prilikom prometne nesreće, eventualne prometne nesreće, bude ozlijeđeno ili, ne daj Bože, smrtno strada.
upravo zbog nevezivanja sigurnosnog pojasa ili nesmještanja u dječju sjedalicu. Dakle, još jednom ću ponoviti, apeliramo prvenstveno na roditelje, čuvajte život svoga djeteta i probajte ne zamarati se koliko je dugačak put koji ćete prijeći, makar on bio i na 50 metara da se vozite dalje do dućana. Pokušajte uvijek, ali uvijek propisno smjestiti dijete i vezati ga sigurnosnim pojasom. Nekako ona, recimo tako, izlika koju često čujemo, pa kako su nas nekad roditelji vozili nevezane pa smo preživjeli, prvo nismo svi preživjeli, drugo i prometna situacija bila je potpuno drugačija. Apsolutno, i prometna situacija je bila drugačija, vozila su imala drugačija tehničke karakteristike i svojstva, ali ne samo to, nego je i broj poginulih bio puno veći. Dakle, mi možemo se uspoređivati sa 10-20 godina prije, ali broj poginulih osoba tada je bio peterostruko, šesterostruko veći. Dakle, to je ono što trebamo svi zapamtiti. Dakle, broj poginulih osoba u prometnim nesrećama je višestruko smanjen kroz posljednjih 10-15 godina, a to je zapravo vjerojatno postignuće svih involviranih sudionika tog velikog sustava sigurnosti cestovnog prometa, počevši od policije pa do Hrvatskog autokluba, Centra za vozila Hrvatske, obrazovnih institucija, ministarstava, agencija i tako dalje, koji zapravo svi kroz nekakav svoj obol doprinose tome da se ta situacija sigurnosti cestovnog prometa dovela na nekakvu razinu koja je, ja bih rekao, sada primjerena, ali naravno može biti i puno bolja. Koje su razlike u načinima stradavanja djece u prometu nekada, a koje su danas? Pa dakle, prvi način stradavanja najčešći je ovaj, kao što sam rekao, dakle, da dijete nije smješteno propisno u sjedalicu i na taj način, dakle, čak i kod relativno blažih prometnih nesreća zna doći do teških ozljeda djeteta upravo zbog neadekvatnog smještaja i nevezivanja. Što se tiče djece pješaka koji pohađaju recimo školu, vrtić i tako dalje, tu moramo napomenuti da su djeca naravno nižeg rasta. Prilikom njihovog uključivanja u svojstvo pješaka u promet nerijetko se nalaze iza parkiranih vozila. Ponekad djeca imaju nepredvidive reakcije u zoni prometnice. Dakle, zaigrana su, istrče na prometnicu, nepredvidivo je to. Zato je na svima nama vozačima da kad se približavamo zoni u kojoj možemo očekivati prisutnost djece, da usporimo kretanje, da povećamo svoj oprez i da pazimo poglavito u zoni pješačkih prijelaza, ali i tamo gdje nema pješačkih prijelaza, a možemo očekivati djecu na nogostupu uz cestu, smanjimo brzinu, očekujemo da će dijete izletiti na cestu jer je to realno i moguće. I kada znamo da se prilikom brzina od 30 km na sat gotovo nikad ne dogodi prometna nesreća sa smrtnom posljedicom, to je dokazano znanstveno, onda znamo da u takvim zonama usporimo vožnju na 30 km na sat i vrlo vjerojatno da nećete doživjeti prometnu nesreću sa smrtnom posljedicom i bit ćete mirni u svom životu. Evo, od 1995. kao što sam rekla u uvodu, provodite akciju Poštujmo naše znakove. Što ona danas obuhvaća? Pa evo, dakle, to je, kao što ste rekli, dugogodišnja tradicionalna akcija policije u cijeloj Hrvatskoj, pa tako i u Policijskoj upravi Zagrebačkoj. Cilj te akcije je naravno opet kroz preventivnu i represivnu, kroz preventivni i represivni segment zaštititi našu školsku djecu, a poglavito one prvašiće koji prvi put stupaju u promet, prvi put su na cesti i prvi put možda i bez svojih roditelja se snalaze u prometnim situacijama na način kako su možda odgojeni u obitelji i kako ih je društvena zajednica usmjerila. Tu je zadaća policije, dakle, da na neki način olakša toj djeci put do škole, sam dolazak do predškolu i u komunikaciji, jednoj interakciji, jednoj suradnji sa učiteljima, ravnateljima, profesorima, da donekle i ukažemo i toj djeci na opasnosti koje se kriju na samoj prometnici
i na taj način evo da sačuvamo još koji dječji život. Evo, predlažem da sada zajedno pogledamo prilog upravo na ovu temu koju je za nas pripremila naša kolegica novinarka Ana Tomšić. Ministarstvo unutarnjih poslova već 27. godinu zaredom provodi preventivnu kampanju Poštujte naše znakove, kako bi se osigurala sigurnost djece u prometu. Cilj ove akcije je da educiramo iz područja najmlađe, iz područja prometne sigurnosti, odnosno da djeci damo informaciju na koji način da se ponašaju kao sudionici u prometu. Edukativni mjuzikl Đak veseljak i prometni znak već više od 20 godina sustavno kroz glazbu i igru djecu uči o prometnim znakovima, a mjuzikl je kroz godine imao i razne prilagodbe. Kad smo imali stradalo tijekom zadnjih 15 godina više od 66 djece, da smo primijetili da po strukturi stradavanja djeca su tad u početku stradavala kao pješaci, a da sad stradavaju kao putnici u vozilima. I tu bi uputio evo poruku roditeljima i svim vozačima da prije samog pokretanja vozila da smjeste dijete u autosjedalicu, da ga vežu sigurnosnim pojasom. Prije samog mjuzikla policajci su održali zabavno predavanje o pravilima u prometu i značenjima znakova. Idući znak je... Bravo! Biciklistička staza znači staza koja je namijenjena za promet isključivo auta. Bicikla! Bravo! Edukativni mjuzikl Đak veseljak i prometni znak izabran je kao način prenošenja informacija da bi se djeci kroz glazbu i scenski izražaj, odnosno zabavu, približilo znanje koje će im tako ostati lakše u pamćenju. Njima se naravno i u prvom razredu već sad na području čitave Republike Hrvatske pojavljuju naši policajci, prometni policajci, kontakt policajci, gdje oni njih u jednom kratkom predavanju im daju osnove o samom ponašanju. Osim druženja s policajcima, djeca su se mogla upoznati s djelatnicima iz Crvenog križa i s vatrogascima, te su mogla vidjeti kojim se predmetima oni koriste, ali i saznati važne informacije. Prvo bilo bi dobro da znaju broj vatrogasaca na koji broj zovu. Na štandu vidimo dio naše opreme koje koristimo na našim vatrogasnim intervencijama, od zaštitne opreme vatrogasne, kacige, hlača, pelerine. A djeca su podijelila s nama svoje dojmove s predstave i što su to danas novo naučili. Ja sam naučila puno novih znakova i meni se predstava jako svidjela. Ne smije se raditi da ne gledaš lijevo-desno i da prelaziš, da ako ti je crveno na semaforu da prelaziš cestu. Pa konkretno sam naučio to za vlakove, da moram paziti kad idem preko pruge i da nikad ne idem preko toga. I naučio sam za zebru, tako da to mi je jako lijepo što sam naučio. Iako su djeca mnogo naučila, najodgovorniji za sigurnost djece u prometu ipak su odrasle. Zato iz Policijske uprave Zagrebačke apeliraju da se vozači drže prometnih propisa i posebno paze u blizini škola, vrtića i igrališta. Evo ga, što kažete na prilog naše kolegice? Pa evo, doista ovakav jedan događaj, ja bih rekao, zasigurno daje veliki doprinos u toj našoj, ja bih rekao, konstantnoj borbi za poboljšanje stanja sigurnosti cestovnog prometa i evo, drago mi je da su ova dječica usvojila nekakva nova znanja, a nadam se da će i kad dođu doma, da će i prenijeti određena znanja i određene poruke svojim roditeljima, pa onda sve to skupa u kombinaciji će vjerojatno rezultirati i nekakvom općom klimom da se ta naša prometna kultura digne na još veći nivo. Evo, sami ste rekli da su djeca teže uočljiva u prometu, zato nažalost i stradavaju. Na što biste vi upozorili roditelje da ih nauče kako se ponašati u prometu? Trebamo li voditi djecu i pokazivati im, učiti ih kako prelaziti zebru ili će to netko napraviti umjesto nas? Ne, to neće nitko napraviti. Dakle, do početka školovanja vašeg djeteta, dakle, uputno je da i prije početka školovanja, prije početka školske godine, roditelj
uzme svoje dijete za ruku i više puta, da ne kažem više desetaka puta, odvede svoje dijete i pokaže mu primjerom na koji način se ponaša u prometu. Po tim mislimo na prelazak pješačkog prijelaza, pogled lijevo-desno prije prelaska ceste, znak crvenog svjetla, znak zelenog svjetla, značenje na pješačkom prijelazu, odnosno na semaforu. Pri tom mislimo na korištenje nogostupa, a ne kretanje pješaka po cesti, ukoliko postoji nogostup, naravno. Pod tim mislimo na oprez prilikom prelazaka ceste na dijelu gdje ne postoji pješački prijelaz. Dakle, sve su to nekakve teme, sve su to nekakve prometne situacije koje roditelj mora proživjeti sa svojim djetetom, uputiti ga kako da ono prolazi kroz te prometne situacije i onda, a ne samo to, nego i u svim drugim situacijama kada roditelj ide u prometu sa svojim djetetom u svojstvu pješaka, mora roditelj pokazati svojim primjerom kako se ponaša u prometu. Znači, ako dijete vidi da je roditelj u žurbi i da je prešao 5 puta na crveno svjetlo na pješačkom prijelazu na kojem postoji semafor, pa onda je zaočekivati da će dijete danas sutra napraviti isto. Dakle, to je taj zadatak roditelja, to je taj zapravo važni zadatak koji čuva zapravo život vašeg djeteta. U kojem trenu možemo biti sigurni da možemo pustiti svoje dijete da samo prođe određeni dio? Pa u dijete treba imati povjerenje. Dakle, ako smo napravili ovo što sam sad ispričao nekoliko puta ili 10 puta i vidimo da je dijete uz nas usvojilo manire ponašanja u prometu, mi trebamo vjerovati svom djetetu, naravno, i trebamo ga pustiti. Možda prvi puta hodati iza djeteta nekakvih 20-30 metara, naravno, uz dogovor s njim, da vidimo je li doista dijete usvojilo sva ta pravila i sve te manire ponašanja u prometu i naravno nakon toga pustiti dijete da sudjeluje u prometu, moramo vjerovati djetetu. Evo, ono što je meni osobno jako teško vjerovati jest nekoj drugoj osobi koja će prevesti moje dijete, a to će se dogoditi kad krene u školu ili vrtić i organizirani javni prijevoz. Koji su nekakvi osnovni uvjeti koji moraju biti zadovoljeni i što mi kao roditelji možemo učiniti da bismo provjerili da je sve okej i da smo sigurni da pustimo svoje dijete? Da. Što se tiče javnog prijevoza, zapravo najčešće su to autobusi koji prevoze djecu organizirano, što na izlete, što u školu i tako dalje. Postoje, dakle, autobusi koji su certificirani za prijevoz djece. Oni su obilježeni kvadratnim znakom narandžaste boje na prednjem vjetrobranskom staklu. I na taj način svaki roditelj zapravo može vidjeti da se tu radi o autobusu koji je prilagođen za prijevoz djece. Takvi autobusi prije uporabe, prije prijevoza djece, dakle, dobivaju certifikat Centra za vozila Hrvatske koji provjerava zapravo tehničko stanje autobusa i provjerava, dakle, sve segmente ispravnosti unutar samog autobusa. Počevši od protupožarnog sustava u autobusu, od podloge kojom se djeca kreću, ona ne smije biti klizava i tako dalje, počevši od vrata na autobusima koji moraju imati sustav da ukoliko dijete zapne pri ulasku u autobus ili sporije ulazi i tako dalje, da ga vrata ne mogu ozlijediti. I još jedan niz tehničkih prilagodbi u samom autobusu koji moraju biti ispoštovani da bi takav autobus dobio certifikat da je osposobljen za prijevoz djece, školske djece. To je sve propisano jednim pravilnikom, naravno, i prilikom ovoga certificiranja u Centru za vozila Hrvatske provjeravaju se svi segmenti iz tog pravilnika i doista, ukoliko je to tako, ukoliko je autobus označen da je prošao to certificiranje, doista roditelj može biti siguran da vozilo u kojem se prevozi dijete je adekvatno. Uz roditelje, kao što smo čuli u prilogu, već godinama organizirano i vaši kolege educiraju djecu na različite načine ponašanja u prometu. Što su to prometne jedinice mladeži, a što su to školske prometne jedinice? Da.
Prometne jedinice mladeži su zapravo ekipe studenata koji rade u određenim policijskim upravama, a imaju sklopljen ugovor preko student servisa sa jedinicom lokalne samouprave. Ovdje u gradu Zagrebu je to naravno jedinica lokalne samouprave grad Zagreb, koji ih dakle financira i oni zapravo pomažu našim građanima u vidu upravljanja prometom na određenim kritičnim lokacijama gdje se stvaraju čepovi, gužve ili dolazi do zastoja zbog nekih drugih razloga kao što su radovi u prometu i tako dalje. Dok školske prometne jedinice su zapravo jedinice sastavljene od učenika. To su dakle upravo ovi naši učenici koje smo gledali u ovom prilogu, koje su animirali profesori i učitelji u pojedinim osnovnim školama i oni dakle svojim nesebičnim zalaganjem i u školi i van škole na prometnici također doprinose svojim upravljanjem prometom da se osigura što veća dakle sigurnost učenika i svih drugih sudionika u prometu u zoni škole. Evo, u odnosu na, recimo, posljednjih 10-20 godina, naša kultura u prometu se je poboljšala. Malo smo možda oprezni i više se bojimo i zakona, ali i brinemo i o sebi i o svojim suputnicima i naravno ostalim sudionicima u prometu. No što još možemo učiniti svi zajedno kako bismo poboljšali kulturu u prometu? Pa evo, kao što ste rekli, da prometna kultura je na puno većem nivou nego prije 10-15 godina i svake godine, ja bih rekao da se radi još jedan iskorak na bolje. Međutim, u usporedbi recimo sa sjevernim zemljama Europe, naravno da još ima dosta prostora za napredak. Ja bih posebno evo iskoristio priliku napomenuo vezano za novitete u našem prometu i u našem zakonu o sigurnosti prometa na cestama vezano za romobile i bicikle. Dakle, pogotovo rekao bih za romobile da je ključno prenijeti poruku roditeljima ponovno, a i djeci. Danas je sve veći broj električnih romobila u pogonu. Ja bih rekao da ih koriste djeca od 5-6 godina do 66 godina, odrasli ljudi. S obzirom da se radi o relativno novom prometalu koje egzistira na našim cestama, upozorio bih da su donešene odredbe u Zakonu o sigurnosti prometa na cestama koje propisuju da je obavezno nošenje kacige na glavi. Dakle, to nije bezopasno prijevozno sredstvo. Radi se o prijevoznim sredstvima na kojima ukoliko doživite prometnu nesreću mogu nastati velike, velike, nažalost, zdravstvene posljedice pa i smrt. Osobe koja se prevozi nema zaštitnu kacigu, upravlja neoprezno, brzine su dosta velike. Izletava na cestu i brzine znaju biti velike, a u srazu sa automobilom ili biciklom ne moram ni spominjati da može doći do teških zdravstvenih posljedica za ono koji sudjeluje u prometnoj nesreći. Stoga apeliramo na roditelje koji kupuju romobile svoje djeci da kontroliraju kuda se kreću ta djeca, na koji način koriste romobile, da li koriste zaštitnu kacigu. Isto tako moram napomenuti za vožnju bicikla i romobila da postoje i zakonska ograničenja u pogledu dobi. Kad samostalno dijete može upravljati biciklom, znači do 14. godine dijete ne bi smjelo samo upravljati biciklom bez prisustva starije osobe iznad 16 godina. Dakle, jednostavno mi moramo znati da naša djeca koja nisu polagala ispit za korištenje bicikla koji se može položiti u svakoj osnovnoj školi, ako nisu položila taj ispit, oni doista do 14. godine ne smiju sami upravljati vozilom, biciklom na prometnici i u slučaju prometne nesreće u kojem tako dijete sudjeluje, moramo znati da i roditelj snosi određenu odgovornost. Stoga apeliramo da se pazi na koji način se upućuju djeca sa tim romobilima i biciklima na cestu i kako se ponašaju, da se ipak mora imati određeni nadzor nad tim. Evo, stigli smo do kraja emisije. Hvala vam puno na svim korisnim savjetima i podsjetnicima koje ste nam dali. Hvala vama što ste me pozvali.
Hvala i vama poštovani gledatelji. Evo još jednom, čuvajmo sebe, čuvajmo svoju djecu, čuvajmo druge sudionike u prometu. Vidimo se već za tjedan dana u novoj epizodi emisije Dobro je znati. Do tada vas lijepo pozdravljam.